nije zemlja dovoljnog znanja. No uvjeren sam da će nam članstvo u EU na ovom području donijeti samo koristi. Europski fondovi omogućit će nam da znanost i istraživanje snažnije pridonesu razvoju gospodarstva, da znanstvene inovacije budu ono po čemu ćemo u svijetu biti prepoznatljivi, da se podigne razina obrazovanja društva u cjelini, a vama mladima da se školujete i na najboljim europskim sveučilištima te svojim stečenim znanjima pridonesete razvoju Hrvatske. Pozivam vas da 22. siječnja izađete na referendum i podržite europsku budućnost Hrvatske. Vi odlučujete, vi odlučujete, vi odlučujete. Ili svjetskih škola takvog tipa i takvog ranga.